Predstavom Dobra duša iz Sečuana Zagrebačkog gradskog kazališta Komedija otvoreno je 8. izdanje Glumačkog festivala u Krapini i po Zagorju. Kao uvertira okupljenu publiku pred festivalskom dvoranom zabavljali su performeri i mađioničar, a filmska glazba Zagorje Brass Kvinteta, koji čine mladi akademski glazbenici iz Lepoglave i Novog Golubovca, bila je znak da uskoro počinje predstava u kojoj je nastupilo čak 22 poznatih glumačkih imena, predvođenih Jasnom Palić-Picukarić. A potpuno ispunjena festivalska dvorana pokazatelj je da bi ovo 8. izdanje Glumačkog festivala u Krapini moglo ispuniti sva očekivanja. Župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar istaknuo je važnost ovog festivala kroz sljedećih 17 dana, te će na području Hrvatskog Zagorja biti izvedeno 29 predstava u 20 općina i gradova. Atmosfera je bila prije svega odlična, iznenađujuća predstava, vrlo snažna poruka. Svako ko je sjedio na stolici se mogao zamisliti zapravo u kakvom svijetu danas živimo i da li je stvarno tako teško naći dobru dušu. Ja ipak smatram da to je u prirodi, u stvarnom životu ipak puno lakše i da ima puno dobrih ljudi i u Krapinsko-zagorskoj županiji i u čitavoj lijepoj našoj, ali u svakom slučaju vrlo snažna poruka i vrlo snažna predstava. Gefukom po Zagorju je isto toliko značajno koji same predstave koje se događaju ovdje u Krapini. Ove godine u 20-ak gradova i općina, ali ne samo u Krapinsko-zagorskoj županiji, nego djelomično u Zagrebačkoj i u Varaždinskoj. I to je nešto što me posebno veseli, pogotovo kad se dolazi u manja mjesta gdje ljudi i nemaju niti mogućnost niti navike odlaziti u kazalište i ove neke poznatije glumce koje znaju vidjeti eventualno nekakvim filmovima i serijama, dolaze zapravo njima u kuću, u vlastiti dom i to je jedna odlična stvar i nadam se da će se to nastaviti i dalje. I rekao sam na pressici u Zagrebu kad smo predstavljali ovogodišnji Gefuk da bi bilo dobro da u sljedećim godinama to već i dalje razvijamo i da praktički u svakoj županiji koja ima kajkavsko govorno područje da bude barem po jedna predstava Gefuka. I ove godine Glumački festival u Krapini izašao iz Krapinsko-zagorske županije i proširio se po cijelom Zagorju. Sami početci Glumačkog festivala u Krapini sežu u 2008. godinu, a predstave su bile samo u Krapini, tek je 3. godine Glumački festival u Krapini zakoračio iz Krapine. Iduće vikende očekuju vas Gradsko kazalište Histrion i predstava U plavom podrumu. Igraju Zlatko Vites, Ivica Pucar, Pero Juričić, Tara Rosandić, Marija Borić, Ana Majhenić, Luka Bulović, Zvonimir Presečki. Zatim Kazalište Moruzgva sa predstavom Harem igraju Nela Kocis, Barbara Vicković, Petra Dugančić i Jecija Ojdanić. Posljednji vikend je HNK Varaždin sa dramom Slavka Kolara Svoga tela gospodar, gdje igraju Ljubomir Kerekeš, Sunčana Zelenika Konjević, Jan Kerekeš, Zdenko Brlek i Hana Hegedušić. Te slijedi Gradsko kazalište Virovitica Legenda o Svetom Muhli, gdje igraju Blanka Bart, Lana Gojak, Igor Golub, Vlasta Golub, Mladen Kovačić, Goran Koši, Mio Pavelko, Rade Radolović i Draško Zadar. Subotom na noćnoj sceni u 22 sata u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Krapina je kazališna skupina Gemišt sa svojom predstavom Pozdravi iz Remetinca, gdje igraju Vid Balok i Davor Dretar Drele. Krapinsko-zagorska županija je pripremila i posebne nagrade za sudionike 8. Glumačkog festivala u Krapini, te će svima podijeliti prikladne darove. Glumački festival u Krapini je manifestacija koja donosi dvostruku korist. S jedne strane je kultura koja je nasušno potrebna građanima, a sa druge strane je izvanredna promocija Zagorja kao kulturnog i turističkog odredišta.